dobar dan, ekipa. Moje ime je Petar i danas ćemo odraditi još jedan trening. Ja ću se već malo zagrio sa ovim narančama i to, kako ću popapati. Ništa, mi sad možemo jedino trenirati. Samo da odložimo. Danas ćemo uvesti novu ekipu, oni treniraju sa mnom. Ovo je Branko i ovo je Spužba Bob. To su moji prijatelji. E, sad ću vidjeti kako će oni sjediti. Eto, Branko sjedi, ali Spužba Bob. On ima tešku noć, pa malo me teško. Evo, on će ovako na trbu. Malo mu je slabo. Ova, za prvu vježbu, odnosno prvo ćemo se malo istegnuti, a prije toga ćemo napraviti 10 čučnja. E sad, vi znate čučnja napraviti, ćemo praviti malo težu stvar, a to je sa šlapom čučnja. Uzmemo šlapu ili krpu i sa žlicom će vam biti teško i stavimo na glavu. Tako, samo 10 komada, samo 10 komada. Nogice su u podu, znači ne smijemo se dizati na prste ili na petu. Idemo dole pomalo, rukice naprijed, gore. Ok, to je bio jedan. Ajmo. Dva. Tri, gledamo ravno, znači stopala su nam na podu. Četiri. 5, 6, radimo pomalo, 7, 8, 9, još 1, 10, odlično, ovo je bilo super. Ako vam ne ide sa šlapom, možete i bez, nije to toliko bitno. Ok, sada za iduću vježbu. Za iduću vježbu će mi malo i Branko pomoći. To. Prvo idemo glavicom gore, dole, gore, dole, još jednom, gore, dole. A ste vidjeli kako Branko isto radi. Sad idemo lijevo, desno. Ko kad idemo preko ceste? Lijevo, desno. Još jedno, lijevo, desno. Tako moramo na cesti, kad vidimo da nema auta, onda možemo proći. Ok. Sad za iduću vježbu ćemo zatvoriti oči, zatvori oči, otvori oči. Zatvori, stisni jako, otvori. Zatvori. Još jednom, otvori. E sad, gledajte Branka, sad ćemo s rukicama. Zatvori oči. Otvori oči. Zatvori. Otvori. Ajde Branko, pokazi. Evo gledajte njega. Zatvori oči. Ca, otvori. Zatvori oči. Ca, otvori. Odlično. Ovo je bilo super. Idemo sad s ramenima. Gore, visoko, dole. To ko kad vas neko pita ko je razbio daljinske, vi kažete ne znam, dignete ramena, dole. Ko je pojio ribice iz akvarija, ne znam, dole. Ne znam, nisam ja, dole. Odlično, idemo sad probati s ramenima naprijed, nazad, još jednom, naprijed, nazad, izbacite prsa van, još jednom, naprijed i prsa van, nazad. Odlično, sad ćemo malo mahati s rukicama, ovako, znači prvo ćemo ići sa desnom rukom naprijed, nazad, pa s lijevom rukom naprijed, pa nazad, jer da ćemo obje rukice naprijed, ne mogu čekati, Branko je teško, s obje rukice naprijed, s obje rukice nazad. Jel može? Za to se moramo ustati. Tako. Idemo sad. Znači jedna ruka. Vrtimo naprijed. Vrti.
evo ću stati ovako, da vidite, pazite da se, da ne lupite nigdje nešto ili ne srušite po kući. Tako, idemo sad sporo, još sporije. Ajmo brzo, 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 sporo, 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 brzo, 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 stop. Idemo unazad, ista ruka unazad. Idemo pomalo, sporo, tako. Idemo malo brže, idemo malo brže, malo, stop. Ajmo full brzo, full brzo, full brzo, full brzo. A, odpašće mi ruke, a, stop. Ok, sada mijenjamo ruku, hop, mijenja ruku, druga ruka. Idemo unaprijed, vrti unaprijed, lagano, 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 tako. Ajmo malo brže, malo brže, malo brže. Malo savi koljena, bit će ti lakše to, stop. Idemo nazad, nazad. Tako, jedan, dva, tri kruga, četiri, pet, super sporo, super sporo, šest, super brzo, to, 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 čim brže, čim brže, odlično. Idemo sad sa obje rukice, idemo obje rukice, naprijed, jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, 8 i stop. Ok, idemo dalje. Tu ćemo se malo razgibati. Sada radimo kukovima. Miješamo, miješamo jedna strana. Idemo malo brže. Stop. Ajmo druga strana. Miješaj, miješaj. Nogice su nam ravno. Ruka na kukovima. I miksaj, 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 stop. Ajmo malo brže sad, isto. Malo brže, malo brže. Stop, druga strana. Vrti, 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 stop, druga. Stop, druga strana. Ajmo malo brže, još malo brže. Stop, druga strana. Odlično. Tako, sad ćemo raširiti rukice, sad ćemo široko. Širimo ruke. E, ali prije toga, gledaj sad ovo, idemo. Idemo kukovi na jednu stranu, druga strana, jedna strana, druga strana. Idemo sad, jedan, dva, tri, skok, to. Jedan, dva, tri, skok. Jedan, dva, tri, skok. Jedan, dva, tri, skok. Ajmo sad na drugu stranu i brže. Jedan, dva, tri, skok. Jedan, dva, tri, skok. Jedan, dva, tri, skok. Jedan, dva, tri, skok. Odlično. Ovo je bilo super. Sad ćemo stati široko i raširiti ruke. Gledamo ravno. I idemo ko aviončić. Letimo od noge do noge. A glava nam gleda ruku koja je gore. Tako. Možete i letiti. Tako, probajte nogicu dotaknuti, od jedne noge do druge. Odlično, tako, super, sad ćemo još malo koljena razgibati i stopala i onda idemo na vježbice prave. Idemo koljena, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, idemo unutra, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, još jedan, 10, odlično. Idemo stopalo, jedno stopalo, vrti, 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 ko valerina, tako, idemo jedna strana vrti, sad vrti stopalo u drugom smjeru, tako, u drugom smjeru, idemo sad druga noga, vrtimo stopalo u jednom smjeru, idemo drugi smjer, vrti, vrti, vrti. I sad ćemo praviti samo jednu vježbicu da se zagrijemo. Malo stavimo nogice, malo, gledajte, proći ja napravi pa vi napravi. Malo stavite nogicu, to, rukica na pod i kolamo na rukicama. Nogica ostaje na mjestu, to, idemo nazad, to, idemo još jedno. Podaj,
tri, četiri, idemo, jedan, dva, tri, četiri. Ajmo još jedan. Jedan, dva, tri, četiri, jedan, dva, tri, četiri. I ajde još jedan put za kraj. Jedan, dva, tri, četiri, jedan, dva, tri, četiri. Ok, sad će nam trebati šlapica za ove inače vježbe. I ništa, prebacivat ćemo šlapicu iz ruke u ruku, iza leđa, ispod nogu, kroz noge. Sad ću vam sve pokazati, samo napravite. Prvo ćemo, šlapica u ruci, idemo iza leđa, to, hvati, naprijed. Idemo iza, naprijed. Iza, naprijed. Znači sad nam ide iz ove rukice, šlapa u, iz desne u lijevo. Što? U lijevu, naprijed, prebacimo. Što? Prebacimo. Idemo sad u drugu stranu, sad ćemo iz lijeve ruke, iz lijeve u desno. Iz lijeve u desno. Ok, sad idemo, sad smo probali tu u visini prsiju, sad ćemo probati malo niže, oko kukova. Ovo će nam biti lakše, idemo. Iz lijeve u desno. Znači lijevom uhvatimo, u desno prebacimo. Lijevom uhvatimo, u desno. Idemo sad brzo. Brzo, stop. Idemo druga strana, iz lijeve u desnu ruku. To, jedan. Idemo, dva, tri. Ajmo sad, brzo, super brzo. Četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset. Odlično. Idemo oko nogu sad. Ista stvar. Desna rukica u lijevu. Desna u lijevu. Ajmo, brzo sad, brzo. 3, 4, 5, 6, 7, spravo mi ispalo, 8, 9, 10. Idemo sad u drugom smjeru, drugom rukicom dodajem. Lijeva u desnu, 1, lijeva ide u desnu, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ok, idemo ispod noge, dignemo jednu nogu i prebacimo, 1, idemo sad u drugu. Ispod druge noge. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Sad idemo ispod noge oko tijela. Gledaj dobro. Prvo pogledajte pa radite. Znači uzmemo šlapicu ispod noge, iza i naprijed. I onda druga noga. Idemo desna. To, iza i naprijed. Idemo lijeva nogica. To, iza, naprijed. Dole, iza, naprijed. Dole, iza, naprijed. Dole, iza, naprijed. Dole, iza, naprijed. Evo ga, napravili smo. Ovo smo sad napravili. Nije bilo tako teško. Ok, sad ćemo. Sad ćemo malo plivati na suho. Pazite da se ne udarite. Leći ćemo na trbuh. Tako. Legneš, rukice i nogice su na podu, glava gleda dole. Nemojte staviti lice na pod, držite glavu malo iznad. I dižemo rukice i nogice kao da plivamo, ali pomalo, nemojte brzo. Znači imamo... Tako, ajmo još 10 puta napraviti, 5 puta svaku ruku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Super, odlično. Sad ćemo leći na leđa. Ako vam je tvrdo, stavite si nešto slobodno podlaže ili na tepih ili na ručnik. Sve jedno. Leći ćemo na leđa. I vozit ćemo bicikl. Legneš. Leđa moraju biti na podu, to, i vozimo biciklu, vozi. Tako, super. Vozi brzo. To. E sad, sad ćemo plesat malo, jel može? Ajmo malo, to, tako, prebaci, tako, okreć. To, sad možemo malo nogomet igrat, svi volimo igrat, nogomet, ajmo malo. Mulje, trči. Prebaci nogu, to,
dodaj prijatelju, igraj dalje, trči, trči, trči i bam, gol, evo ga, odlično. Sve ste napravili kako treba. Ok, sada ćemo probat jumping jack, odnosno skokove. Zvuči teže nego što je, znači stojimo ravno ko iglo. Kad raširimo ruke, moramo i noge raširiti, znači imamo skok, hop, i raširimo ruke i noge. Sad isto to, samo moramo vratiti nazad. Idemo, hop, skup. Još jednom ću vam pokazati, znači kad raširimo ruke, raširimo noge. Hop, iza, nazad, hop. Ajmo sad tako napraviti 10 puta. 1, 2, 3, 4, već sam sad nove, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I za kraj skup se. Odlično. Sad ćemo isto to. Rukica ide naprijed i noga ide naprijed. I onda ih moramo promijeniti. Znači, kada ova ruka ide dole, ta ruka ide iza, ta noga ide iza i ide druga noga naprijed. Znači, radimo. Hop, hop. Hop, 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 ajmo sad 10 puta zajedno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Odlično. Ja sam se odnovio jako, ne znam za vas. Iduća vježbica je, možda vam bude malo teže, znači ruka koja je gore visoko u zraku i ta nogica ide visoko u zrak. To, i onda kad kažem hop, promijenimo. Znači tu smo, promijenimo ruku i nogu. Hop. Znači ide druga noga i ruka u zrak. Hop. Hop. Idemo tako probati 10 puta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ok. Ne čini mi se da ovo bilo preteško. Gledaj sad nogice. Sad ćemo probati nogice u križ. Znači, noga jedna iza druge ide. Gledaj ovako. 3, 4, 3, hop, prekriž. Ok. Sad nije mi lijeva noga naprijed, desna iza. Idemo nazad. Idemo sad prekriži tako da druga noga bude naprijed, odnosno desna ispred lijeva. Gledaj sad. Hop. Nazad. Idemo još jedan, lijeva, ispred, hop, nazad, desna, ispred, hop, nazad, idemo sad malo brže, dva, ok, i za kraj, skok, prekriži i okreni se, odlično, super, ovo nije bilo preteško. E sad za kraj, sad ćemo dizati teške utege. Ova naša šlapa je naš uteg. To. Moramo ga uzeti i dignuti čim je brže moguće, ali on je jako težak. Dvije ruke. Idemo, 3, 4. Najteži uteg ikada. Digni na prsta, na rame. To, idemo gore. To, odlično. Baci ga dole, težak je užasno. Idemo još jedan put. Uhvati, čučni, digni ga prvo na koljeno. To, bravo. Digni na rame. To, idemo sad visoko. Tako je, bravo. Odlično. Sad ste, najjači ste. Najjači u kući. Ok. Za kraj ćemo probati jednu vježbicu laganu, samo me ispratite i slušajte. Prvo ćete me slušati pa ćemo onda zajedno raditi. Ovako, znači vi ćete ponoviti sve što ja napravim. A vježba je ta da radimo, da plješćemo i udaramo po podu u nekom ritmu, odnosno u nekom obrazcu. Za početak ćemo krenuti ovako. To. Sad vi to ponovite skupa sam. Znači idemo još jedno. To. Jel može? Znači tri su udarca. Jedan u pod i dva rukama. Ajmo još jedan put.
1, 2, 3. Odlično. Gledaj sad. Možete raditi sa mnom cijelo vrijeme kako god vam odgovara. Idemo sad 4 udarca. 1, 2, 3. Pod opet. Ajmo još jednom. Pod, pjesak, pjesak, pod. Jel može? Ajmo. Idemo sada, šta smo rekli, sad ćemo 5. Pod, pjesak, pjesak, pod, pjesak. A, ja ću već zbuniti, ja sam siguran, vi ćete to bolje nego ja. Znači, pod, pjesak, pjesak, pod, pjesak. Dobro, idemo još jednom. Ajmo zajedno. 3, 4, sad. 1, 2, 3, 4, 5. Odlično. Idemo sad još, idemo probati 6 udaraca. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A, smo zapamtili? Možda sam već pogriješio, ne znam ništa. Idemo još jednom. Pod, pjesak, pjesak, pod, pjesak, pjesak. Bravo, idemo još jednom. Pod, pjesak, pjesak, pod, pjesak, pjesak. Odlično, ajmo probati 7. Pod, pjesak, pjesak, pod, pjesak, pjesak, pod. A, šta je sad? Ja sam se izgubio, ali probat ću s vama. Ajmo još jedan. Pod, pjesak, pjesak, pod, pjesak, pjesak, pod. Jer to je 7. Ajmo još jedan. Idemo sad probati 8. Ajmo probati, jesam. Pod, pjesak, pjesak, pod, pjesak, pjesak, pjesak. Eto, to mi je bilo lakše, da ne zaboravim. Idemo još jedan. Pod, pjesak, pjesak, pod, pjesak, pjesak, pjesak. Super. Ajmo sad probati koliko će to biti. 8, 9. 9 udaraca. Pod, pjesak, pjesak, pod, pjesak, pjesak, pod. Aha. Ajmo još jedan. Pod, pjesak, pjesak, pod, pjesak, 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 pod. I da sam više napravio. Idemo još jedan. Pod, pjesak, pod, pjesak, pjesak, pod. Ok, ja imam probati, ja mi da će to sad biti 10. Pod, pjesak, pjesak, pod, pjesak, pjesak, pod, pjesak. Idemo još jedan. Pod, pjesak, pjesak, pod, pjesak, pjesak, pod, pjesak. Odlično, ako ste uspjeli ovo sve napraviti, onda ste napravili vjerojatno bolje nego ja. Tako da, bravo, svaka vam čast. To bi bilo to za danas. Pozdravljaju vas Požva Bob i Brankec. Pozdravljaju vas do idućeg trenera.